Pa evo, moja preporuka mladim, ali i drugim potencijalnim poduzetnicima je da obrate pozornost na ono što se zove pre-competitive tehnologije. Dakle, tehnologije koje su tu, ali još uvijek nisu tržišno do kraja validirane i još uvijek nije tržište zagušeno pružateljima takvih usluga. Benefit ulaska vrlo rano u takve tehnologije je što ćete s jedne strane moći napraviti odlične veze i poznanstva unutar relativno malog kruga ljudi, puno lakše nego kad to postane popularno. I zapravo ući ćete na val kad je još mali. Ono što hoću reći je da možete s takvom tehnologijom vi zapravo biti sudionik kad je ona na vrhuncu, umjesto da sad već gledate tehnologije koje su već zrele, da ne kažem često i prezrele, i već dovoljno zasićene, tako da što god da vi kao potencijalni novi pružatelj nudite, na jedan način je već zagušeno onime što postoji. Tako da moja preporuka svima bi bila da gledaju gdje će biti tehnologija u budućnosti, a ne gdje je ona sada, i da uz malo kreativnosti i možda naprednog razmišljanja pokušaju zamisliti gdje je njihovo mjesto, ne samo 5 tjedana od danas, nego 5 godina od danas.